U travnju 2019. dubrovački gradonačelnik Mato Franković i ravnatelj opće bolnice Dubrovnik Mario Bekić potpisali su sporazum o realizaciji projekta izgradnje i opremanja senzoričkog parka. Unatoč najavama o senzoričkom parku se 2 godine kasnije vrlo malo zna, a iz opće bolnice Dubrovnik poručuju kako projekt ne ovisi o njima, već o gradu. Pa to je znači na gradu Dubrovniku, znači s naše strane je to odrađeno, imamo prostor i mislim da je sa strane opće bolnice Dubrovnik to sasvim puno ponuđeno i jasno kad bude završen senzorički park mi ćemo ponuditi naše djelatnike. Idejno rješenje izrađeno je u listopadu 2019. a grad Dubrovnik obvezao se kako će sa stručnim djelatnicima izraditi projektnu dokumentaciju kao i natječajnu dokumentaciju za dobivanje financijskih sredstava. U ovom trenutku možemo reći da smo u toj fazi gdje je grad Dubrovnik izradio projektnu dokumentaciju, dostavio je bolnici na očitovanje, a bolnica je nakon pregleda iste dokumentacije to vratila na doradu, a uskoro, evo stvarno, vrlo je to malo ostalo, uskoro očekujemo završetak dorade i objavljivanje natječaja. Mjesecima kasnije natječaj je i dalje tek u najavi, a po pitanju senzoričkog parka i dorađene projektne dokumentacije nema niti riječi. Pa došli smo skoro u fazu objave natječaja, korona je bila jedini zaista razlog odgađanja u tih 1,5 godinu što je stavljeno sa strane. Jeste li možda dobili povratnu informaciju, to jest je li dokumentacija nešto izmijenjena? Evo, ne bih vam danas to mogao odgovoriti, zaista bih, evo, lijepo ste me podsjetili da pitam grad. A kako Bekić ne zna što je s projektom, upit smo poslali i gradu Dubrovniku. Zanimalo nas je u kojoj je fazi projekt senzoričkog parka, te je li grad doradio vraćenu projektnu dokumentaciju. Do zaključenja ovog priloga nekoliko dana kasnije odgovor nije stigao. Vrijednost senzoričkog parka procjenjuje se na 2 milijuna kuna, a gradio bi se kod Centra za djecu s poteškoćama u razvoju. Njegovom izgradnjom poboljšala bi se kvaliteta života djece i mladih s poteškoćama u razvoju, a prema idejnom rješenju sadržavao bi 5 cjelina: motoričku, taktilno-didaktičku, vodenu i mirnu zonu te ozelenjeni pojas. Iako se ovaj projekt najavljuje godinama i obećava uskoro, njegova realizacija čini se ipak neće tako skoro. Po vašem mišljenju, kad se planira početak gradnje i uopće realizacija tog projekta? Pa najranije iduće godine. U javnosti se već godinama raspravlja kako Dubrovniku nedostaje sadržaja prilagođenih osobama s invaliditetom, a ovaj projekt, ako i kad se uopće realizira, trebao bi doprinijeti poboljšanju zdravstvenih usluga onih kojima je pomoć najpotrebnija.